srdačan pozdrav poštovani gledatelji. Ponovno iz Splita javljali smo se jučer, javljat ćemo se danas cijeloga dana da vam prenesemo atmosferu Dioklecijanova grada. Ovdje se nazdravlja od ranoga jutra, gosti i domaći piju rakiju, piju kuhano vino, pije se pivo, pije se sve što se dohvati. Atmosfera je izvrsna, pogotovo ovdje gdje se mi sada nalazimo, a to je jedna kala pored glavnog gradskog trga, trga na kojem se nova godina dočekuje već nekih 1700 godina. Danas je zaista bilo posebno ovdje kao i svake godine, naime već negdje oko podne smo dočekali po prvi put novu godinu, klape su prije toga pjevale ispred stare ure, što je već tradicionalno, ovdje je zaista cijeli grad. Međutim, u 3 sata se dogodilo nešto posebno što je sada već postala tradicija, a to je da je pao snijeg u Splitu. Ne radi se o meteorološkom fenomenu, već je snijeg u Split donio jedan čovjek, ovo je sadašnji sugovornik, gospodin Željko Afirević. Gospodin Afirević, ovo donijeli ste nam snijeg. Dobar dan. Dakle, možemo činiti kamermanu što hoćemo, uživo smo, mogu reći što hoću. Možete, tako je. Sretna nova godina. Dakle, ovo je splitska nova godina, 3 sata popodne. Prvu smo napravili sramežljivo, druga nas je učinila veselim, a ova nas čini ponosnim. Da. Jako lipo, ljudi zadovoljni, jedna lipa atmosfera Splita. Nema jedne petarde. Je. Što vam se čini ukupno od Splita ovog adventa između Božića? Evo, njemu se obraćat, njemu. Odlično, sve odlično. Malo se nasmijiti, jako je lipo. Advent je bio dobar. Ljudi vole advent, vole adventsku atmosferu koju mi stvorimo ovdje na pjaci. Inače, to je jedna od najljepših kulisa na svijetu. Ćao dušo, Bog, svako dobro. Jedna od najljepših kulisa na svijetu, pjaca je sama po sebi lipa i još kad je malo ukrasimo i kad napravimo jednu adventsku atmosferu, onda su ljudi stvarno sretni. Evo, za kraj, kao ste došli uopće na ideju snijega? Pa, najbolje ideje dođu slučajno, pa tako i ova došla slučajno, odlučili smo napraviti snijeg i tako 3 godine. Gospodin Afirević, hvala lijepo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Ćao. Poštovani gledatelji, evo jedno ovako malo hektično javljanje, zaista puno je ljudi oko nas, odlična atmosfera. Mi se javljamo ponovo večeras, dakle iza 22 sata, oko 22:30, kada će vjerojatno naš gost biti Petar Grašo, zvijezda večerašnjeg koncerta na Rivi. Do tada, srdačan pozdrav.